Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jeo krastavac sa svježim hurmama. Aisha radijallahu anhu prenosi: Moja majka me liječila svime i nije me prošla bolest. Zatim mi je dala da jedem krastavac i svježe hurme, pa sam ozdravila. Krastavac poboljšava izlučivanje urina, on je suh i vlažan u drugom stepenu i najbolje je povrće za spaljivanje tjelesne temperature.